Muzej antičkog stakla u Zadru specijalizirana je arheološka ustanova koja se bavi proučavanjem i prezentacijom povijesnog stakla. Glavna muzejska zbirka izložena je u stalnom postavu i najbrojnija je zbirka stakla takve vrste u Hrvatskoj. Osim antičkog stakla, u muzeju se proučava i povijesno arheološko staklo iz drugih razdoblja, takozvano postantičko staklo i posebno staklo srednjeg i novog vijeka, a prikuplja se i obrađuje u zasebnoj zbirci. Krajnja primjena i značenje nekog staklenog predmeta u osnovi je problem koji se bavi svako povijesno arheološko istraživanje. Prozorsko staklo je vrlo usko vezano uz životnu svakodnevnicu i potrebu čovjeka za boravkom u zatvorenom prostoru. Počeci izrade prozorskih ploča od stakla bilježe se u 1. stoljeću prije Krista. U prvoj polovini 1. stoljeća poslije Krista kreće šira primjena i proizvodnja, prvenstveno tehnikom lijevanja, a od 3. stoljeća se razvijaju karakteristične tehnike puhanja, puhanje krune i cilindra koje su obilježile proizvodnju prozorskog stakla u svim nadolazećim razdobljima. Prozorsko staklo pripadalo je uobičajenom repertoaru rimske staklarske produkcije. U to su vrijeme već bila dobro poznata svojstva stakla kao izolatora topline kojega su Rimljani posebno primjenjivali u raskošnoj termalnoj arhitekturi. Najveći prozorski otvori bili su rezervirani za prostoriju tepidarija, najčešće okrenutu prema južnoj strani kako bi što duže bila izložena suncu. Praksa ostakljivanja u to doba bila je podjednako prisutna i na drugim javnim građevinama, na privatnim stambenim objektima. Razdoblje kasne antike obilježeno je brojnim kulturno-društvenim, političkim, ekonomskim previranjima koji međutim nisu značajnije utjecali na intenzitet staklarske proizvodnje. Javna manifestacija kršćanstva u 4. stoljeću pokrenula je val monumentalne sakralne gradnje ranokršćanskih bazilika, u čijoj je prostornoj organizaciji prozorski otvor imao vrlo važnu ulogu. Prozori su najčešće bili ostakljeni, a njihova se veličina kretala i do monumentalnih razmjera preko 2 metra visine. Velike promjene u načinu i mjestu izrade prozorskog stakla dogodile su se u nadolazećem razdoblju ranog srednjeg vijeka. Uslijed kompletne izmjene društveno-političke situacije na prostoru Europe na neki način se kretalo od nule. Tek u razvijenom srednjem vijeku, negdje od 12. 13. stoljeća, primjena prozorskog stakla u stambenoj, znači javnoj, profanoj arhitekturi doseže razinu kako je imalo u razdoblju Rimskog carstva. Ipak primjenu prozorskog stakla u razdoblju srednjeg vijeka posebno je obilježila izgradnja monumentalnih srednjovjekovnih crkava, bazilika i katedrala koje su redovito bile ostakljivane staklenim prozorima. To je razdoblje procvata sakralne arhitekture kojega su posebno pokrenule inovacije na polju tehnologije i gradnje kao što su primjena sustava tzv. Lebdećih kontrafora. Bočni zidovi monumentalnih crkava i katedrala dodatno se rasterećuju velikim prozorskim otvorima koji su redovito bili zatvarani staklenim prozorima. Zbog još uvijek neprevladanih ograničenja u proizvodnji staklenih ploča velikih dimenzija, takvi su prozorski otvori bili zatvarani manjim staklenim pločama koje su se prethodno povezivale u velike panele, odnosno izradom vitraja. Praksa izrade i primjene staklenog prozora u razdoblju renesanse ponovo je vezana uz nova kulturno-društvena strujanja koja su se u tom periodu snažno odrazila i na trendove u arhitekturi i gradnji. Najveća se novost odnosi na ponovnu intenzivnu primjenu prozorskog stakla u stambenoj profanoj arhitekturi. Prozorsko staklo više nije rezervirano isključivo za sakralnu gradnju, crkve i katedrale. U kontekstu arheoloških nalaza materijalne kulture renesanse na istočnom Jadranu vrijedi posebno istaknuti nalazište brodoloma iz 1583. godine kod otočića Gnalić u Pašmanskom arhipelagu. Riječ je o trgovačkom brodu Galjana Grossa koji se na tom položaju potopio natovaren trgovačkom robom za istočno tržište iz pravca Venecije. Za ovu je prigodu važno istaknuti da se među brojnim uporabnim predmetima od stakla koji su se nalazili na brodu, i to stakla visoke kvalitete, nalazila i velika količina prozorskog stakla, u prvom redu kružnih okula.
Govoreći o kulturi renesanse na istočnom Jadranu, ne može se zaobići niti razvoj Dubrovnika, odnosno Dubrovačke republike. Dubrovnik je jedini grad na istočnoj obali Jadrana koji je upravo u razdoblju renesanse u 15. i 16. stoljeću razvio vlastitu staklarsku proizvodnju. Ostakljivanje prozora u stambenoj arhitekturi 16. i 17. stoljeća smatralo se svojevrsnim luksuzom, pa su mnoge europske zemlje na čelu s Engleskom i Francuskom uvele i takozvani porez na prozore. Privatnim vlasnicima palača i kuća uveo se poseban namet koji se zaračunavao prema broju ostakljenih prozora na fasadama. Plaćanje poreza mnogi su izbjegavali naknadnim zazidavanjem otvora. Zbog intenzivne gradnje u velikim gradskim središtima 19. stoljeća diljem Europe ponovo se javlja veliki interes za prozorskim staklima. Upravo u 19. stoljeću formira se i posve novi pojam takozvane staklene arhitekture. Po prvi puta u povijesti arhitekture staklo, odnosno staklena ploča, više nema isključivo ulogu prozorskog stakla, odnosno zatvaranje prozorskog otvora, već postaje konstruktivnim elementom gradnje. Ta je uloga stakla prvi put posebno dobro prezentirana 1851. godine prilikom izgradnje čuvene londonske kristalne palače, kada je kao konstruktivni element korišteno željezo i isključivo staklene ploče. Zanimljivost je ta da izrada tih staklenih ploča još uvijek podrazumijevala primjenu tradicionalnih tehnika kao što je lijevanje i puhanje tehnikom cilindra. Posve ravno i optički savršeno prozorsko staklo kako danas primjenjujemo i smatramo standardom u oblikovanju životnog prostora zapravo je rezultat vrlo dugog i intenzivnog povijesnog procesa traganja. Zapravo ne bi bilo moguće ni izdvojiti određeno povijesno razdoblje u kojem bi izrada pa i primjena prozorskog stakla bila manje ili više značajna. Zbog toga i postoji tolika raznolikost u oblikovanju prozora i prozorskog stakla.